Diplomatique. Diplomati, strani diplomati, agenti, špijuni, cijele agenture odgovaraju na vaša pitanja. Gdje se može kupiti ovo i ono? Diplomatique. Pa dobar vam dan i dobrodošli. Slušajte emisiju Diplomatique koja zapravo ima svoju premijeru ovdje na Radio Nacionalu. A naš današnji gost je Njegova Ekselencija Qi Qianjin, izvanredni i opunomoćeni veleposlanik Narodne Republike Kine u Republici Hrvatskoj. 5、4、3、2、1。请听 NACIONAL 广播电台，我是中国大使齐前进，很高兴有机会来参观 NACIONAL 电台和 NACIONAL 杂志，祝电台和杂志越办越兴隆，祝各位听众身体健康，谢谢大家。 Dobar dan, Radio Nacional. Vaša Ekscelencija, dobar vam dan i veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas ovdje u studiju Radio Nacionala gdje niste prvi puta, obzirom da ste bili jedan od naših prvih gostiju i snimili ovaj džingl kojeg smo upravo pustili. Dobar dan, dobrodošli. Good morning. My name is Qi, the Chinese ambassador to Croatia. Kineski ambasador Qi Qianjin u Republici Hrvatskoj. Sretan sam što sam ovdje i što imam priliku razgovarati sa vrlo poznatom voditeljicom, hrvatskom novinarkom Zrinkom Mojzeš. Dobro, nemoj pretjerivati. Veliki smo prijatelji Radio Nacional. Danas ću pokušati predstaviti prijateljske odnose, situaciju u Kini, kinesku vanjsku politiku i krizu u cijelome svijetu. Evo ga, drago mi da ste s nama ovdje. Ove godine obilježava se 32. obljetnica uspostave diplomatskih odnosa između Kine i Hrvatske. Hrvatska je mala, Kina je jako velika zemlja. Kako vi ocjenjujete razvoj odnosa naših dviju zemalja? Ove godine obilježavamo 75. obljetnicu Republike Kine. Pokušat ću podijeliti s vama dio naše povijesti. 1949. Narodna Republika Kina utemeljena je nakon poraza stranih kolonista i okupatora. Postali smo jači i bogati, posebice u posljednjih 40 godina. Kina je zaradila velike prilike u ekonomiji. 1949. i 1978. počeli smo s reformama i otvaranjem. Nekoliko desetljeća prije toga Kina je bila vrlo puritistička i orijentirana. BDP je iznosio $106 američkih dolara 79. Polako je rasao. Kina je postala druga najveća ekonomija u svijetu, najveće gospodarstvo. Ja vam mogu ispričati svoju priču o divnim promjenama u Kini. Kad sam bio mlad, kada mi je bilo 19 godina, 18, 1990. san mi je bio imati vlastiti automobil. No, u to vrijeme Kina je bila siromašna i nismo imali novaca za to. Konačno, kada sam ispunio svoj san,
kupio sam auto. China's greatest contribution to the world. Najveći doprinos Kine je upravo svijetu. Pogotovo u posljednjih nekoliko godina. Oko 700 milijuna ljudi u Kini izašlo je iz siromaštva. Dakle, Kina je pridonijela 3/4 smanjenju siromaštva u svijetu. Osim toga, Kina je sada postala najveće tržište na svijetu, a posjeduje cijeli kompletan lanac nabave sa brojnim proizvođačima. Mnogi stranci nas često pitaju koja je naša tajna iza tog čudesnog razvoja. To mogu sažeti. Kineska vlada je prva u tome. Ona ima prave politike, zovemo ju kineskim socijalnim sustavom tržišta još od 1979. Radi se o kombinaciji osnovnog socijalističkog sustava sa kapitalizmom i slobodnim tržištem. To je naša tajna, to je način koji smo dobili divnu priliku utjecati na svijet. Danas je kineska ekonomija vrlo dinamična. I Kina je postala najveći trgovački partner za više od 140 zemalja. Naše tarife su se smanjile na 3%. U isto vrijeme, Kina je poduzela različite mjere kako bi privukla zapadne investicije, poput reformi politika i otvaranja. Također valja spomenuti da se Kina brine o zelenoj tranziciji, jer mi moramo čuvati svoj okoliš, zeleni okoliš. I nadamo se da će iduća generacija živjeti u boljem okruženju. Stoga Kina ulaže puno truda u razvoj i zelenu tranziciju kako bismo imali što više izvora čiste energije. Mi smo najveći proizvođači električnih vozila. Obnovljivu energiju također ćemo pokušati proširiti i povećati. Kada je riječ o odnosima s Hrvatskom, našoj današnjoj temi, ove godine dakle slavimo 32. obljetnicu uspostave diplomatskih odnosa. Kada govorimo o politici, vlade su se međusobno vrlo lijepo uvažavale, partnerski su odnosile jedno prema drugoj. Uspostavili smo puno komunikacije i političko povjerenje. Po pitanju poslovnih razmjena, najprominentniji projekt je Pelješki most. Visoki dužnosnici hrvatske vlade opisali su taj most kao najljepši dragulj na kruni hrvatskog turizma. Taj projekt nije samo simbol prijateljstva Kine i Hrvatske, već predstavlja i dobar model kako uspostaviti dobre odnose Europske unije i Kine. Ja tu značaj vidim
U samom mostu, u prijateljstvu, njime smo ovom suradnjom poboljšali smo naše prijateljstvo i puno ćemo dobiti od toga. Naša kineska tvrtka zaista je vrlo ponosna. Možda samo ovdje da dodam jedno pitanje, naime osim Pelješkog mosta koji je sasvim sigurno najveći projekat i najveći pokazatelj suradnje između Kine i Hrvatske, postoji i projekt vjetroelektrane Senj, o kojem se možda malo manje pričalo i naravno moramo vas pitati postoji li možda još neki projekti suradnje između dvije država i na kojim projektima će naše dvije države surađivati u budućnosti. Okay, so beside the Pelješac Bridge, osim mosta, Pelješkog mosta, kineska tvrtka radila je, kineske tvrtke radile su na brojnim projektima u Hrvatskoj. Između ostalog ulaganjima u vjetroelektranu Senj, koja je proizvala jako puno kilovata struje. Radi se o adaptivnom projektu, budući da su strategije koje je hrvatska vlada provela promjenjive. Osim toga, tvrtka koja je radila na mostu dobila je još jedan posao u Hrvatskoj, u blizini Splita. Jedna kineska tvrtka, kineske tvrtke također sudjeluju u području infrastrukture i tehnologije. No moram spomenuti da smo sada u pregovorima vezano za uvoz meda iz Hrvatske. Mi smo jako veliko tržište, imamo vrlo puno građana srednje klase koji žele hrvatske proizvode poput tune, hrvatskih vina, maslinovog ulja ili tartufa, koji su vrlo popularni. Pitanje je li Hrvatska ima dovoljno tih proizvoda za tako veliko kinesko tržište. Mi bi morali pojačati našu proizvodnju. Anyway, so that's I tell you this story, this information. I try to stress that importance of increased trade between our two countries. Kada govorimo o razmjeni između dviju zemalja, we have to work on and try to get more Croatian products, high quality products. Se truditi uvoziti što više visoko kvalitetnih proizvoda na kinesko tržište. Idemo malo na turizam. Vjerujem da je i Pelješki most na neki način dao doprinos razvoju turizma, jer turizam je stup hrvatskog gospodarstva. Koje su konkretne mjere poduzele Kina i Hrvatska u turističkoj suradnji i hoće li dvije zemlje uspostaviti izravne letove? To je dosta važno. Hrvatska je svakako predivna zemlja i vrlo važna destinacija kako za Europljane, tako i za stanovnike cijelog svijeta. Prije pandemije, 2017. 500,000 kineskih turista posjetilo je Hrvatsku. Ali, nažalost, uslijed pandemije, taj broj je pao. No, od prošle godine broj se ponovno počeo povećavati, sve više kineskih turista u Hrvatskoj. Sada razmišljamo o načinima kako još povećati taj broj, jer smatramo da što više kineski stanovnici posjete Hrvatsku, to će biti više razumijevanja između dviju zemalja. Trebali biste privući još više kineskih turista, a mi trebamo promovirati Hrvatsku među Kinezima. Recimo, Dubrovnik je vrlo poznat grad. Kako zbog mora, same destinacije, filmskih snimanja,
Regarding to the direct flight, I think it's a real best way to Smatramo da je najbolji način za to privući više kineskih turista. Trenutačno smo u procesu pregovora sa hrvatskim aviokompanijama i nadamo se da će jednog dana izravni letovi postati stvarnost. Spomenuli ste naravno da je Pelješki most važna veza i simbol odnosa ne samo između Hrvatske i Kine, nego i Kine i Europe. Nedavno kineski predsjednik Xi Jinping posjetio Europu. Sad, pitanje je naravno koje zanima sve, kako će se dalje razvijati odnosi između Kine i Europske unije. Europska unija upravo imala izbore, stvara se novo vodstvo, hoće li doći do nekih promjena? Our government is pay important to improve our relations. Našoj vladi vrlo je važno unaprijediti odnose sa europskim zemljama. Baš prošlog mjeseca naš predsjednik posjetio je Francusku, Srbiju i Mađarsku. To je prvi put da je u zadnjih 5 godina kineski predsjednik posjetio europske zemlje. Tim posjetom poboljšani su prijateljski odnosi između Kine i europskih zemalja. Prema našim politikama mi tretiramo europske zemlje kao dobre partnere i prijatelje. Vlada uvijek želi dodatno razviti te odnose na strateški način. I možemo reći da je Europska unija vrlo važni dio svjetskog poretka. Tako da bi se Kina i Europska unija trebale međusobno poštivati i držati partnerstva i prijateljskih odnosa. Kada govorimo o kineskom gospodarstvu i razvoju, mislimo da bi se taj razvoj treba otvoriti i europske zemlje trebale bi ga smatrati izazovom na pozitivan način. Na taj način će se razvijati i poboljšavati odnosi između zemalja. Također pokušavamo poboljšati suradnju sa cijelim kontinentom. Istovremeno moram naglasiti da ulažemo trud u tome protiv te globalizacije. Naravno, putem smo nailazili na mnogo izazova i problema, ali potreba je da Kina i Europska unija usklade svoje trudove i politike. Okay. Vi ste sami spomenuli na početku da kako svijet suočava s krizama, to nitko ne može ne primijetiti. Kakvi su stavovi Kine o sukobima između Rusije i Ukrajine te sukobima između Palestine i Izraela? Kineska uloga je tu, čini mi se, vrlo važna. Danas je svijet prepun kriza. Jasno shvaćamo krizu u Ukrajini i na europskom kontinentu. Razumijemo i osjećaje koje osjećaju ljudi, stanovnici Europe. Prije nekoliko dana sudjelovao sam na Dubrovačkom forumu, na kojem su sudjelovali predstavnici brojnih zemalja, europskih, afričkih, svjetskih zemalja. Svi sudionici pristali su, složili su se da se zemlje trebaju međusobno koordinirati u svojem trudu i naporu da riješe tu krizu. Kada je riječ o kineskoj poziciji, kineskom stavu, naš stav je jasan.
Mi podržavamo mir i mirno razrješenje sukoba. Kina nije direktni igrač u tim krizama, ali ne možemo samo gledati. Pokušamo igrati svoju ulogu u rješavanju sukoba. Zadnjih nekoliko mjeseci naši ambasadori putovali su i sudjelovali u pregovorima o nekim zemljama. Pokušali su pomoći u rješavanju sukoba. Ali u međuvremenu naišli smo na neke negativne fenomene protiv Kine, u kojima se Kinu kritizira ili krivi zbog našeg stava. No, naš stav je vrlo jasan. Mi smo za mirovne pregovore, za svaki trud svih dionika i svih zemalja u zaustavljanju tih sukoba. Evo, razgovarali smo upravo o sukobu između Rusije i Ukrajine, Palestine i Izraela. Kao što ste rekli, u današnjem svijetu ima sve više sigurnosnih izazova. Svi gledaju u Kinu. Kina je velika i moćna zemlja. Nudi li Kina neko rješenje za to? Okay, so China is a important country in the international status. Kina je vrlo važna zemlja kada se govorimo o međunarodnoj sigurnosti i odnosima. Dio smo brojnih vijeća i pokušavamo se nositi za svojom ulogom u svim tim međunarodnim krizama. Nedavno smo imali dva prijedloga. Prije nekoliko dana proslavili smo 70. obljetnicu prijedloga 5 principa. Međusobno poštivanje suvereniteta, stop svim agresijama, razvoj odnosa na međunarodnu korist. Te principe predstavila Kina i još nekoliko zemalja prije 70 godina i smatramo da se oni dalje mogu primijeniti u današnjem svijetu. Trebali bismo pratiti tih 5 načela i provesti ih u djelo. Drugi prijedlog koji smo iznijeli uspostavljanje zajednice za zajedničku budućnost cijelog čovječanstva. U tom se načelu zapravo odražavaju naše vrijednosti. Zato smatramo da bismo trebali uspostaviti polarnost, što zapravo znači da svaka zemlja, mala ili velika, siromašna ili bogata, treba imati jednaka prava u međunarodnim odnosima. Svaka zemlja trebala bi imati svoj legitimitet i svoja prava u Ujedinjenim narodima i drugim organizacijama. Protivimo se ičijoj superiornosti i nadmoći u svijetu. Kina podupire globalizaciju i besplatnu trgovinu. Jer slobodna trgovina je temelj razvoja raznih zemalja, pa tako Hrvatske i Kine. I na kraju moram vas pitati, postoje dva bivša predsjednika Republike Hrvatske koja su često gosti Kine. Evo, ja znam da je nedavno u Kini bio bivši predsjednik Ivo Josipović, a bivši predsjednik Stipe Mesić jako često putuje. Pa koliko oni doprinose tim našim dobrim odnosima i kakav je njihov status
u Kini? So, as a Chinese diplomat and based in Croatia, so our main job kao diplomat u Hrvatskoj moj posao je promicati suradnju. No, dio zemalja, no to nije dovoljno, tako da svaki trud u komunikaciji vrlo je važno. Tako da primjerice prošli predsjednik i dr. Ivo Josipović dobar je prijatelj Kine. Češće posjećuje Kinu nego ja. Vrlo je poznata javna ličnost u Kini, sudjeluje u raznim seminarima, sastancima. Na taj način izražava stavove Hrvatske i uviđa stavove Kine po određenim pitanjima. Posjeti vaših prošlih predsjednika svjedoče važnosti naših odnosa. Ponekad se neke informacije krivo koriste, nesvjesno. Zato je najbolji način kako upoznati Kinu i zapravo razumjeti Kinu je posjetiti Kinu. Tako da zaista smo sretni njihovim posjetima i vaši predsjednici su uvijek dobrodošli u Kini. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Vaša ekscelencija, bilo nam je zadovoljstvo ugostiti vas ponovno u studiju Radio Nacionala, gdje ste doista bili jedan od naših prvih gostiju prije 2 godine. Želim vam svako dobro, želim vam ipak malo odmora tijekom ovih ljetnih praznika i nadam se da ćemo se ponovno vidjeti i čuti i u eteru Radio Nacionala, naravno i čitati vaše tekstove u tjedniku Nacional i naravno razvijati zajednički dobre odnose između Kine i Hrvatske. Hvala, Divya. Thank you, Miss. Thank you, hvala vam puno. Radio Nacional. Thank you, hvala friends of Croatia. I hrvatskim prijateljima. So we hope, we are expecting, looking forward next time as veselimo se to have a chance to exchange idućoj prilici Thank you. Za razmjenu stavova i razgovora. Hvala vama. Thank you. Doviđenja, dženja. S nama još jedan puta ću reći bila Njegova Ekselencija Qi Qianjin, izvanredni i opunomoćeni veleposlanik Narodne Republike Kine u Republici Hrvatskoj. Товарищ Василий, стиснут паузу. Корпус Diplomatique свершил. I think that'll do, Agent X. You can stop recording now, the show's over. Herr Oberste, wir haben diese Konversation rekordieren und ich habe Tage archivieren. Gazda, ja snimio. Ajde da platimo pa da idemo.